Jeste li ikada razmišljali kako biste mogli izgraditi posao temeljen na međuljudskim odnosima, a da pritom ostvarujete i financijsku slobodu? Pozdrav svima, ja sam Stjepan Beloša. Danas želim s vama podijeliti osnove mrežnog marketinga, jednog od najdinamičnijih i najperspektivnijih poslovnih modela današnjice. Krenimo od samog početka. Što je mrežni marketing? To je poslovni model koji se temelji na direktnoj preporuci proizvoda ili usluga kroz mrežu nezavisnih distributera. Ovdje nije riječ samo o prodaji, već o izgradnji vlastite mreže, ljudi koji će baš kao i vi graditi svoj posao. Zamislite stablo, vi ste korijen, srce vaše mreže. Svaki puta kada uključite nekoga u svoj tim, dodajete grančicu tom stablu. Vaša mreža raste i s njom i vaš potencijalni prihod, a s vremenom možete doživjeti predivan osjećaj gledajući kako vaše stablo izrasta u jaku i otpornu strukturu sa sigurnim izvorom prihoda. Ključna prednost mrežnog marketinga je u mogućnostima pasivnog prihoda. Ne radi se samo o prodaji proizvoda, već o tome da vas vaš tim koji ste izgradili može podržati čak i kada ne radite aktivno, što znači više vremena za obitelj, za hobije, za putovanja ili ono što je vama važno. Sponzori ili mentori su glavni ambasadori kompanija. Oni vas uvode, obučavaju, vode. Oni su vaša prva točka kontakta i podrške. Osobno sam odabrao suradnju s kompanijom Forever Living, ali želim da znate, bez obzira na koju kompaniju se odlučili, ključ je vjerovati. Vjerovati u proizvode, vjerovati u svoj tim i najvažnije od svega, vjerovati u samoga sebe. Vaši prihodi u mrežnom marketingu direktno su povezani sa vašim trudom, ambicijama i željama. Nema stropa, nema granica. Ono što zarađujete odraz je vašeg predanosti i rada. A najljepši dio, imate priliku mijenjati živote, kako svoj, tako i živote drugih, kako financijski, tako i kroz osobni rast i razvoj. Imate priliku pomoći tisućama ljudi na ovom svijetu, da žive bolji i kvalitetniji život u svakom smislu. Otkrite ne samo financijske mogućnosti, već i priliku za promjenom u načinu razmišljanja, načinu vjerovanja u sebe i u svoje sposobnosti. Važno je znati da na vašem putu prema vašem uspjehu nećete često naići na podršku ljudi koji vas okružuju, jer uspjeh je nešto što vam većina ljudi neće oprostiti. Ali ovo je vaš život i ovo su vaši snovi. Pripada vas da živite život u jednom sasvim drugačijem okruženju. U okruženju u kojem vi odlučujete što vam je važno u životu. U okruženju u kojem je važno samo ono što je vama važno. Bez obzira za koju kompaniju se odlučili, želim vam puno uspjeha u ovom prekrasnom načinu poslovanja i u ovom stilu života. Jer mrežni marketing nije posao, on je stil života koji vam može omogućiti da ostvarite najluđe snove o kojima ste nekada sanjali. Započnite život po svojoj mjeri, jer to sigurno zaslužujete.